Zaustavi vonj. I sljedeći broj je 33. 33. Pa to je bingo. Bingo. Daj lovu. Lovu mi daj. Tata, Daj ti vježbam. meni lovu. Daj ti meni lovu. Ana, vrti dalje. Vrti dalje. Fulirant. Za sve koji se vole igrati, Hrvatska lutrija. I novi broj je 24. Datum našeg vjenčanja. Datum našeg vjenčanja. Slijedi broj 3. Broj naše djece. Krasna djeca. Sljedeći broj je 0. Broj kuna koji ćete dobiti. Drugi put uplatite. Uplatite. Kakvi igrači. Za sve koji se vole igrati, Hrvatska lutrija. i posljednji broj večeras je broj 9. Ćemo dati garsonjeru? A gdje je listić? U kupaonici. Nema ni WC papira. Za sve koji se vole igrati, Hrvatska lutrija. Šta je ovo? Pa rekla si da odigramo kolo. Loto, kolo lota. Loto. Pa može i loto. Alaj, volim kuglice kad skaču, kuglice kad skaču, za sedmicu 2 kune daću, 2 kune daću, 2 kune daću. Jesme. Osim korištenja klasične oglasne kampanje, Deda iz Lutrije postao je naše zaštitno lice na Facebooku. Integrirana marketinška kampanja rezultirala je pozitivnijom percepcijom Hrvatske lutrije te povećala broj igrača i uplata na internetu. Nadamo se da vam se kampanja svidjela. Ako nije, uvijek je možete isprintati za slučaj da u kupaonici ponestane listiće.